Dobar večer, poštovani gledatelji, gledate emisiju Ime naroda. S nama je večeras jedan od senatora hrvatske politike, neki će reći ljevice, meni je draže reći ukupne hrvatske državne politike, potpredsjednik Hrvatskog sabora i predsjednik socijaldemokrata Davorko Vidović. Dobar večer, Davorko, dobro mi došli. Dobar večer, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. 6 televizija nas emitira, praktično je ovo nacionalni domet, dakle nema nikakvog razloga, ljepše je sjediti ovdje nego na KTV-u. Recite mi, ajde prije nego što pređemo na čitav niz i stvari iz unutarnje politike, nekako stalnu jezu u hrvatskom narodu, općenito u javnosti, potenciraju ovi događaji oko rata u Ukrajini, ali praktično neke vrste puno šireg sukoba. Kako komentirate kao iskusan čovjek i političar ovu odluku Međunarodnog kaznenog suda o dakle, progonu Putina i kako se to zove, uhidbenom nalogu za predsjednika Rusije? Pa gledajte, ne bih rekao baš da je to bila najmudrija, najpametnija odluka onih koji su tu odluku donijeli, iako ona nema praktične reperkusije, ona je više, ja bih rekao, političko deklaratorna nego što bi imala nekakav pravni učinak, s obzirom da mnoge zemlje i nisu potpisnice ili članice tog Haškog suda, od Amerike do Rusije i Kine i tako dalje. Tako da je vrlo vjerojatno da Putin nikada neće biti izručen tom sudu. To je više bila, ja bih rekao, politička jedna ocjena. Ali da li je pametna ili nije, ja bih rekao prije da nije mudra. Ne zato što Putin ne bi zasluživao, on jest de facto i ratni zločinac, stoji iza jedne doista ne samo agresije, nego i prema svemu sudeći iz onoga što dolazi iz Rusije, tamo su počinjena i čine se svakodnevno i ozbiljna kršenja svih mogućih i ratnih i svih drugih prava. Tako da to nije samo po sebi sumnjeno. Međutim, pitanje je završetka toga rata. To je ono što prvi korak koji je bio ozbiljna prijetnja mirnom nekakvom okončanju je bila aneksija onih pokrajina Donbasa. Nakon toga nema povratka, nema više časnog povratka, niti mogućnosti se pregovara. Da će pristati Ukrajina i Zapad na činjenicu da je to područje anektirano, kao što se to, kad je riječ o Zapadu, godilo sa Krimom, nisam siguran. Dakle, već to je bio prvi potez. Drugi potez je sad ovaj. U 130 zemalja Putin ne smije doći jer bi morao biti uhićen kao ratni zločinac. Dakle, to ne otvara prostor previše za nekakvo traženje rješenja za stolom, nego očigledno daljnoj eskalaciji rata u kojoj netko mora pobijediti. I poraz Putina kojega priželjkujemo može biti vrlo, vrlo opasan i treba vidjeti kako i na koji način iz toga izići iz te jedne doista vrlo složene, vrlo kompleksne situacije. Kako ne izazvati, drugim riječima, kaos u Rusiji, s obzirom da je to nuklearna sila, jer meni čini mi se u medijima se dosta ovako apologetski, dosta nekritički pristupa tom pitanju. Drago mi je da ste tako reagirali. I sam dijelim taj stav. Naime, u medijima se stalno govori o porazu Rusije, o porazu, ne znam, Zapada. Nema tu poraza jedni i drugi i uspoređuju to s Miloševićem. Milošević je bio poražen kad je izvučen Haškom sudu. Tako je. I Srbija, Rusija nije Srbija. Ja ću reći jedan detalj. Za vrijeme Domovinskog rata mi smo naravno radili planove operacije oslobađanja Petrinje. Jedna od ključnih stvari u tom našem operativnom planu, imali smo za svaku ulicu, za svaku kuću, gdje će doći, tko i tako dalje, već prije Božića 91. planove, ključno je pitanje bilo da im otvorimo koridor, cestu prema dvoru i izlaz. To je naprosto bio racionalan pristup. Ako ih zatvorim, onda će se pružit će se otpor duže nego što bi trebalo. Žrtve će se dogoditi na jednoj i na drugoj strani, civila i tako dalje. Dakle, nije pametno srušiti sve mostove ako svi ratovi kad tad moraju završiti. Ovdje nema nikakve dvojbe tko je pravednik, ali
Trebalo bi ipak razmišljati politika, to je posao politike i političara, moraju voditi računa o tome da žrtva ne bude veća nego što bi mogla biti, da se završi pravednim mirom, a da pri tome respektiraš činjenicu da i onaj poraženi mora mora u tom porazu, ono što se desilo sa Njemcima nakon Drugog svjetskog rata, zapravo jedna ponižavajuća situacija, da su bili de facto i de jure okupirani cijelo vrijeme. Oni su uspjeli na neki način kroz snažan ekonomski rast, postati ekonomska velesila svjetska i tako dalje kompenzirati. Dakle, vi morate naći nekakve moduse, načine da se može i Putin otići, doće netko drugi. Ali i ti porazi ne smiju biti izvori novih sukoba. To je mudra politika. Ja mislim da kad ste spomenuli Drugi svjetski rat, Sjedinjene Američke Države su tad odigrale ključnu ulogu. Dakle, one su bile te koje su potakle i Francusku zapravo na topli odnos prema stvaranju te zajednice evropskih država. I s druge strane, to je pouka bila iz Prvog svjetskog rata i završetka, kad je zapravo Njemačka gurnuta praktično u pravicu Hitlera i svega ostaloga. Recite mi još jedna stvar koja me zanima ovako sa pozicije iskusnog, dakle, čovjeka, političara koji ima puno utakmica u nogama i unutarnjem, ali naravno i stvari koje se reflektirale međunarodnu politiku. Koliko je, imate li dojam, ja imam, da se rat za slobodu ukrajinskog naroda, dakle, koji apsolutno načelno treba poduprijeti svak koliko ko može, često koristi unutarnjo političkim preslagivanjima, pa čak i na europskom planu, kako bi se zapravo stvarili neki ciljevi koji Bog zna kakve veze nemaju sa slobodom. Pa se onda radi selekcija na putiniste, recimo u Hrvatskoj, na ove koji to nisu, zbog toga što evo razgovaramo na ovakav način. Koliko je to opasno za poredak i za stvaranje jedne čiste situacije u sutrašnjoj Europi i na kraju krajeva nakon rata u Ukrajini? Gledajte, svi ratovi, pa tako i ovaj možda više nego neki drugi lokalni ratovi, ovo nije lokalni rat. Ovdje je doista jako puno aktera u cijeloj priči, vrlo različitih interesa. Interese su u osnovi zapravo politike svugdje u svijetu. Jedan je interes Sjedinjenih Američkih Država, jedan je interes Europe ili glavnih evropskih država, imamo Kinu. Dakle, svi svjetski globalni igrači su na neki način involvirani u ovaj rat. On ima i svoje neposredne ekonomske učinke kroz energetsku krizu koju u ovih godinu dana bilježimo. Interes je od proizvođača oružja, od toga da se sad rješava stokova tih starog naoružanja. Ti bivše socijalističke zemlje rješavaju se sovjetskih ovih tenkova, helikoptera ili što su već imali u svom naoružanju. Dakle, puno se toga ovdje zakotrljalo. E sad, ono što oko čega ne treba dvojiti, to je, mislim, kad je riječ o Hrvatskoj, mi smo se, po mojem sudu, opredijelili za ono što je bilo jedina zapravo. Mi nismo imali nekakvih alternativa. Alternativa je, opredijelili smo se, znači, za Europu, opredijelili smo se za NATO savez i ja mislim da je to bilo najbolje moguće rješenje i da je zapravo konsenzualno oko toga veći dio ozbiljne političke javnosti prihvatio to kao nešto što je dobro za našu zemlju. Alternativa je biti ono što je Srbija, sjeti na dvije stolice pa se tu nešto vagat, pa glumit. Dakle, ja nemam oko toga nikakvi dvojbi. Mi jesmo dio Europe, dio tih vrijednosti, mi te vrijednosti moramo na pošten i, kako bih rekao, nekalkulantski način zagovarati i u ovom ratu sudjelovati, ja bih rekao, prvenstveno kroz vrijednosti onoga što se tamo između ostaloga brani. Stvari nisu nikad crno-bijele. No, međutim, sad traženje tih nekakvih razloga davanja alibija Putinu nije baš pretjerano pametan posao, a neki u Hrvatskoj to žele činiti. Ja mislim da bi posebno na relaciji predsjednika Republike, koji je, ja bih rekao, više umjetno nego stvarno, naprosto potrebe oponiranja u tom osobnom sukobu njih dvojice,
prenaglasio tu razliku. Inače, moja je teza da njih dvojica, i predsjednik države i predsjednik republike, su zapravo dio iste priče. Ne štete oni jedan drugome, nego bih rekao da taj njihov sukob odgovara jednom i drugom i da ga oni počuni, vjerojatno se osobno baš i ne trpe previše, ali u političkom smislu. Govori se o Milanoviću kao vođi oporbe. Ja nisam vidio u čemu on to oponira, osim u toj jednoj glasnoj retorici, dakle, da. To je retorička, dakle, tu nema u sadržajnom smislu, ja ne vidim ozbiljno oponiranje u smislu da se kaže što doista jest krimen ove vlasti ili ovih vlada u ovih 7 godina. Ja to nisam vidio. Dakle, ja bih rekao da je to prenaglašeno možda od strane da se stvori taj dojam i da se polarizira, jer se političke kampanje kod nas još uvijek vode tako da ja moram, ako nemam pravog neprijatelja, onda ga moram ja proizvesti, nacrtat ga, ocrnit ga, da mobiliziram svoje biračko tijelo. Ovaj politički stil i izričaj koji ja imam, mnogima pita, a šta ste vi tu nekakvi? Dakle, ili si ovaj, ili si onaj. Cijela politička scena se u Hrvatskoj svela na to da vas pitaju jeste li navijač ovoga ili onoga. Slažem se. Dakle, ostavili su dva politička aktera, što je meni potpuno neprihvatljivo. Niti se želim baviti politikom na takav način da budem vođa navijačke skupine ove ili one. Dakle, stvari gledam potpuno drugačije u odnosu i na jednoga i na drugoga. Mislim da zemlja ima ozbiljnih, velikih, važnih problema i da je ovo odvraćanje zapravo pozornosti od onoga što je bitno i što važno. Idemo se zabaviti to najozbiljnom politikom. Ja sam nedavno, i tad smo otprilike se i dogovorili da dođe tak meni u emisiju, bio ugodno iznenađen jednim snažnim političkim govorom u Saboru. Moram priznat, pratim koliko stignem Sabor. Međutim, u istinu su izrazito rijetki takvi govori. Pa ću moliti režiju da pusti 5 minuta. Poštovani gledatelji, svakako pogledajte, obratite pozornost. Ne znam jeste li stigli, to je bilo u kasnim večernjim satima. HTV to nije prenosio. A primijetio sam da ni mediji nisu bog zna kakav značaj tome dali, jer je lakše ići na egzibicionizam određene stvari. Ovo je politički govor Davorka Vidovića, nešto manje od, kraće od 5 minuta. To ćemo poslušati pa ćemo onda komentirati. Kolegice i kolege, citirat ću 3 zabrinjavajuće rečenice opasnih namjera. Glase ovako. Prijedlog je još jedan loš uradak oporbe koja se zasniva na nizu neistina, netočnih tvrdnji. Jedina mu je svrha skrenuti pozornost na postojanje oporbe koja ne daje nikakvu konstruktivni doprinos zaštiti građana i gospodarstva u isprepletenim krizama, niti ostvarivanju nacionalnih strateških ciljeva. Od 33 zastupnika koji su potpisali ovaj prijedlog, čak 29 njih je pokazalo svoje pravo lice u prosincu prošle godine, kada je odbilo izglasati sudjelovanje Republike Hrvatske u misiji EU za vojnu pomoć u Ukrajini. Citirao sam vam naravno 3 rečenice iz očitovanja vlade RH na interpelaciju dijela zastupnika Hrvatskog sabora. Da samo pojasnimo, riječ je o dokumentu koji ima svoj urudžbeni broj, ima klasu, koji je službeni, oficijalni dokument koji će ostati u arhivu vlade Republike Hrvatske. Ovu ocjenu oporbe koja, citiram, ne pridonosi ostvarivanju nacionalnih interesa, mogao je legitimno dati, na primjer, Milorad Pupovac u ime Srpske demokratske samostalne stranke, mogao je dati Hrebak u ime HSLS-a, mogao je dati i predsjednik HDZ-a, gospodin Plenković, ali nikako nije mogao i smio dati predsjednik hrvatske vlade, gospodin Plenković. Što je tu sporno i zašto je to opasno? Da li je zamislivo da bi takve rečenice u svom očitovanju Europskom parlamentu, na primjer, potpisala Ursula von der Leyen? Da li bi takve rečenice u oficijalnom dokumentu potpisao predsjednik vlade bilo koje demokratske europske države? Pa ja se pitam, možda čak bi li to potpisao i sam Andrej Plenković, na primjer, prije 6 godina.
Da li je zamislivo u bilo kojoj zemlji koja sebe naziva parlamentarnom demokracijom ili bilo kakvom demokracijom, osim u Demokratskoj Narodnoj Republici Koreji, da izvršna vlast proziva predstavnike građana, da ih stigmatizira, prokazuje, prosuđuje i osuđuje. Vlada ne smije ocjenjivati narod i građane, a još manje ih stigmatizirati kroz njihove legitimno izabrane predstavnike. S druge strane, oporbeni zastupnici, predstavnici građana ove zemlje, ne samo da smiju, nego im je i dužnost propitkivati svaki potez vlade, tražiti objašnjenja. Imaju pravo biti neinventivni, isprazni, jalovi, populistični, površni, nikakvi, kao što smo to danas puno puta čuli u raspravi. Oni na to imaju pravo. To je tako u demokratskim i pluralnim društvima. Sud o tome tko je kakav daju građani na demokratskim izborima. Utoliko ovaj ispad, ja to nazivam ispadom, možemo protumačiti kao napad na temeljna demokratska pravila ponašanja. U Hrvatskom saboru vlada ima većinu. Pogledajte koliko ljudi još uvijek u ovo kasno doba sjedi ovdje. I ta parlamentarna većina koju su izabrali građani daje im za pravo da kao i oporba oni budu i isprazni i hvališu vladu, njene poteze, smiju pretjerivati, ne trebaju biti pametni, mogu biti populistični, kao što to mogu biti njihove kolege iz oporbenoga dijela ove sabornice. Ali vlada kao institucija, to je vlada naše zemlje, naše države, ne može davati ocjene kakvu smo imali prilike vidjeti u onome što smo dobili ovdje kao očitovanje vlade. Čuli smo, ovo je udarni dio, 9 i nešto minuta je trajao cijeli govor, iskreno i ostatak je bio sadržajan, ali nekako mi se učinilo ovo pitanje koje se ne odnosi samo na ovu vladu, iako je izgovoreno dakle, u pravcu vlade Andreja Plenkovića i iz oporbe, dakle, vi ste to govorili. Je li ovaj, vi ste ga nazvali ispadom, je li ovo poprima oblike jedne kulture ponašanja u posljednjih, ne možda dosta godina u političkoj areni, u Saboru, kad je to u pitanju, koliko je to opasno za Hrvatsku? Pa evo, ja sam se osvrnuo kad su ostale kolege manje više govorile o nekim konkretnim grijesima vlade vezano za obnovu, za zdravstvo, za korupciju i tako dalje. Svarno nešto što se rijetko zapravo problematizira, a što mi se čini neobično važno, meni posebno. Ja sam naime svoj politički život započeo u jednoj, rekao bih, ocvalom socijalizmu, surađujući sa ljudima koji su nazrijeli povijesni trenutak u kojem je moguće realizirati i ostvariti demokraciju, pluralizam, višestranačje i u ovoj zemlji. Dakle, to je bio proces koji je išao paralelno i jednako je važan, kao i proces nacionalnog osamostaljenja, državnog osamostaljenja, koji je bio neobično važan. Nećemo gledalce zamarat nekakvim povijesnim detaljima, ali to nije bio jednostavan proces. Niti je postojalo nekakvo, ja bih rekao, nekakav automatizam da ćemo mi postati demokratska pluralna država. U okruženju smo imali sasvim drugačijih situacija i trebalo uložiti velike trude. Zato sam posebno osjetljiv. Sjećam se raspisivanja prvih demokratskih izbora. Sjećam se snažnih otpora unutar partije protiv tih izbora. Sjećam se kako su se zapravo htjelo fingirati prave demokratske izbore. SDP, ja sam još u to vrijeme nisam bio u vodstvu, ali sam surađivao sa Račanom negdje od 87. 6. 7. godine.
je SDP išao na izbore sa jednom parolom mi mislimo ozbiljno. Malo tko zna na što se to odnosilo. Odnosilo se na to kad je donošena odluka da se ide u više stranačke izbore, da ti izbori se obave, to je u početku 12. mjeseca bilo da se obave u siječnju. Da se ne stigne konsolidirati politička scena i tako dalje i da partija u tobože demokratskoj okruženju, više stranačke i tako dalje, dobije izbore. Onda je Račan rekao, ne, mi mislimo ozbiljno. Da, mi se ne mislimo igrat, niti fingirat. Pa kaže, izgubit ćemo, pa nek izgubimo. Pa nek izgubimo, ako nismo dovoljno kvalitetni da prezentiramo ono što smo radili, što zašto zagovorimo, pa nek izgubimo. To je demokracija. Moraš računati da možeš izgubiti. Tako je. Dakle, demokracija je strahovito važna. Mi smo imali tu različite, u tih naših 30 godina, različite nekakve oscilacije. 90. godine bi se mogli čak isključiti iz te analize zbog sasvim specifičnih okolnosti. Ratne okolnosti nisu prilika i vrijeme za ne znam kako velike demokratske iskorake, iako smo ih mi i onda u takvim okolnostima, u takvoj situaciji, ne mogu reći da je... Nisu bili zanemarivi. Nisu bili zanemarivi, upravo to želim reći. Imali smo dosta snažnu, kvalitetnu, racionalnu i, ja bih rekao, po svemu odgovornu oporbu, koja ni na koji način nije ugrožavala, recimo, ono što je bio primarna zadaća, a to je bila obrana zemlje, oslobađanje konačno i tako dalje. Ali se ta je oporba ukazivala primjerice na nedopustivu privatizacijsku pljačku koja se dogodila tih 90. godina i koja ima svoje posljedice i dan danas, na neke pogrešne poteze, pa ne znam, pa i politiku, recimo, posebno odnos prema Bosni i bosanskom pitanju. To je bilo dominantno, recimo, tih 90. godina, čak i nakon Oluje. Dakle, ono što ja mislim da je u cijelom svijetu na neki način liberalna demokracija ugrožena. Mi vidimo pojave tih autoritarnih vođa, od Orbana do Erdogana, Putina i tako dalje, liberalna demokracija, govori se sve više o toj neliberalnoj demokraciji. Da, da. Dakle, to su modeli koji mogu dovesti u pitanje ono što ja smatram da je jedna od najvećih tekovina zapravo postratne Europe, jedna široka, demokratska, u sve rezerve koje možemo i sve, ja bih rekao, ozbiljne primjedbe na demokratske sustave, načina koji se... Ja, nisu savršeni, ali, naravno. Nisu savršeni, ali to je apsolutno najbolji model ovoga upravljanja. I zato je važno bilo da, stvarajući Hrvatsku, mi implementiramo najviše moguće demokratske standarde. Mi sada imamo na vlasti jednu ekipu koja 7 godina. 7 godina obnaša vlast. Imamo najdugovječnijeg premijera. I tendencija, ako se to prati, njegova tendencija, ja bih rekao, ne, preteško bi bilo reći da postaje autoritarna. Ja mislim, nije moguće to u Hrvatskoj više i postići, čini mi se. Da, ali taj pokušaj da se sa pozicije onoga koji ima vlast, koju je dobio kao vlast upravlja, ja želim govoriti da je riječ o mojoj vladi. Tako ja kad odlazim negdje u inozemstvo, ja govorim o Hrvatskoj našoj, mojoj vladi, ne HDZ-ovoj ovoj vladi. Dakle, ja ne mogu kao građanin dozvoliti da netko mene sotonizira, da mi daje ocjenu netko koga sam ja birao ili nisam birao, ali ga je birala već moji rođaka ili prijatelja. Biran je iz legitimiteta Sabora kojem vi pripadate. O tome se radi. Sabor, o kojem se 90. govorilo da iznad kojega je samo dragi Bog, je u velikoj mjeri potpuno devastiran u političkom, u smislu toga da je doista najviše predstavničko tijelo i pretvorio se stvarno, što netko kaže, u dizačnicu ruku. Sad smo imali primjer u petak jednoga zakona koji je... Niti, da, ovaj aneks vezano za majke. Majke odgajatelje, roditelje, njegovatelje.
Dakle, jedan zakon koji ni na koji način nije povezan ni sa kakvom ideologijom. Dakle, nema to. Nije financijski izdašan, nije težak, što bi netko rekao, ukupni izdaci su manji od onog što zamrače HDZ-ovi načelnici za janjetinu po svojim pašalucima. Jel? Dakle, ovdje ta stranačka stega iz meni potpuno nerazumnih razloga zašto je uopće HDZ pristao da se kompromitira na jednom takvom pitanju, pokazala svu opasnost zapravo degradacije Sabora kao mjesta gdje se stvarno o nečemu može odlučivati i razgovarati. Tužno je da ti kolega iz vladajuće stranke potiho na hodniku kaže u pravu si. Da, to je uistinu smak dakle, same demokracije i slobode. Onaj, i onda taj tip uvreda koji ide, ja mogu prihvatiti, kao što sam i rekao u toj raspravi, zastupnici se mogu fajtati. Meni je to neugodno slušati zapravo, da. Ali je legitimno. Svatko pokazuje svoju razinu i pismenosti i političke korektnosti i ne znam, i znanja i pameti. Ispričavam se, Davorko, sad ste naglasili jedan detalj, dakle, oko te dakle, isključivosti tog jednog poslušnosti, da je tako nazvan. Mislim da je to, nažalost, imanentno većini stranaka. A vi ste u ovom govoru naglasili da je po definiciji jedan dio tog boljševičkog mentaliteta kroz personalizirane dakle, forme, kroz kadrove koji su uvijek išli, dakle, onda gdje ima se šta podijeliti, 90. nakon poraza, dakle, SDP-a, prešao u HDZ i uvijek se oni koncentriraju oko vlasti, jer neće ići onda gdje se nema šta uzeti. Koliko je taj model upravljanja, imate iskustvo, napustili ste SDP, dakle, stranku, formirali ste svoju, dakle, posebnu stranku sa grupom prijatelja i kolega, dakle, i saborskih zastupnika. Koliko je to, i to reakcija zapravo na taj jedan boljševički mentalitet koji prijeti, koga se mi nismo riješili, bez obzira što se ljude etiketira komunjare, ne komunjare, ali zapravo u tim etiketama je taj boljševički, čini mi se, model. Da, ja sam to uzgred spomenuo, ali ja mislim da doista imamo perzistenciju ili predugi ostanak tog mentaliteta i veliki dio, ja sam pratio u to vrijeme, riječ je bila negdje oko 80-90 tisuća ljudi koji su iz partije i Saveza komunista otišli u HDZ direktno, koji su sobom ponijeli zapravo politički stil, boljševički politički stil, način razmišljanja boljševički, koji su samo došli, samo su insignije zamijenili i heraldiku. Umjesto Srpa i Čekića je bio sada ovo. Dakle, ima smiješnih primjera. 88. ili 9. godine sam ja na jednom skupu, su me pozvali, govorio o neprihvatljivosti sektašenja prema vjernicima. Da to nije normalno na kraju, pri kraju 20. stoljeća da se sektaši prema vjernicima u jednoj državi. Onda me je napao jedan partijski sekretar i rekao pravovjerni komunista. Pravovjerni komunista. Nećete vi, druže, nama tu trulu socijaldemokraciju prodavati i tako. Taj isti koji mene prozvao da sam ja truli socijaldemokrat, a on pravi čestni komunista, je dvije godine iza toga, ili tri, 92. bio jedan od glavnih koji je sjedio u crkvi i koji je prozivao one koji ne idu u crkvu. Sad ste vi komunjarao. E, da, tako da je bilo je tu bizarnih. Dakle, ti su ljudi ponijeli, riječ je, Erich Fromm je pisao u Bjegstvu, o bjegu od slobode, o toj autoritarnoj svijesti i tom jednom boljševičkom stilu i načinu upravljanja, gdje je zapravo nebitna ideologija. Zato i u hrvatskoj policiji vrlo često vidite ekstremno lijeve i ekstremno desne pozicije su vrlo blizu jedne druge. Oni na sličan način reagiraju. Imaju sličan odnos prema vanjsko-političkim, unutrašnjim političkim temama. Dakle, te pozicije oni se nađu, povezuje ih, ja bih rekao, isti stil, ista ta jedna... Isti interes. Jer oni mnogi su ovdje kod mene ozbiljni ljudi, Pavo Barišić, recimo, nedavno smo razgovarali povodom razgovora o Anti Starčeviću, gdje upravo oni koji se najviše pozivaju na njega, i njegovo i moje iskustvo da su rijetko kad i vidjeli nešto, a ne pročitali što je on napisao, ali naravno, oni etiketiraju one druge,
pozivaju se na njega, iako veze to nema s tim. Dakle, nakon tog Luka Brkić, recimo, s tom jednom ekonomskom ekspertizom o strukturnim reformama, mislim, to je bila šok za čitav niz gledatelja koji su mi se kasnije javljali. Radi se, dakle, o modelu kada ljudi u nedostatku vlastitog znanja, kreativnosti, odgovornosti i svega ostalog najlakše etiketirati, a to je zapravo bez obzira pripadao netko bivšoj partiji ili ne, upravo boljševički model. I kako, a kako to nadići? Mnogi su smatrali da je dosta tvrdokoran SDP. Iako za Račana će mnogi iskusni političar reći da je on imao senzibilitet, evo i vi ste to sad rekli, jedan dio vas, za tu jednu finu dijalošku kulturu u političkoj areni. Međutim, jedan dio ljudi koji, recimo, iskreno Nenad Stazić i te nekakve poruke vezano za križni put i Blajburg, to je katastrofa bila sluša. S druge strane, to je savršno odgovaralo ovim takozvanim neoustašama koji su živjeli od takvih provokacija. I kako razbiti tu? Je li pokušaj stvaranja socijaldemokrata Hrvatske zapravo put stvaranju autentične, neupitne hrvatske ljevice koja baštini vrijednosti ljevice, ali s druge strane i neupitno hrvatsko nacionalno. Na kraju krajeva, vi ste jedan od organizatora obrane, zapovjednik, ratni veteran, odlikovani. Zašto bi neko baštinio Domovinski rat, hrvatski narod, slobodu i sve ostalo više od vas? Pa ovo je naš projekt izgradnje jedne autentične, moderne, lijeve socijaldemokratske stranke. Ima, ja bih rekao, primarno je motiviran činjenicom da Hrvatska takvu stranku nema. Ta socijaldemokratska partija je ta SDP kojeg sam ja gradio od početka zajedno sa mnogim čestitim, poštenim, hrabrim ljudima u vremenima kad to nije bilo jednostavno. Kada je trebalo pokazati da se može biti ljevičar, da se ne bude dogmat. Da se može biti lijevi socijalisti i tako dalje, a da ne budeš boljševik, komunist. Ispričavam se, je li u sukobu, to mnogo gledatelj zanima, je li u sukobu nametnuta dogma biti Hrvat, zalagati za građanska prava i biti ljevičar? Ja mislim da je to jedna pojednostavljena šema koja je, u kojoj se, pa i u ovom govoru kojeg sam imao ovdje, ovdje se zapravo i primarna moja teza bila ta nepodnošljiva lakoća prisvajanja države. Od bilo koga, od bilo koje političke stranke. To je nasljeđe također tog boljševičkog sustava. Savez komunista se nametnuo kao hegemon. Nakon Drugog svjetskog rata su bili održani neki višestranački izbori, zapravo fingirano bilo zbog sudjelo HSS ili ne znam još tih par političkih stranaka. I oni su se postavili kao hegemoni i kao oni koji jedini mogu artikulirati komuniste, dakle koji mogu artikulirati prave nacionalne interese i tako dalje. E sad, to se prenijelo i u višestranačje kada HDZ po tom modelu, posebno neki njegovi dosta istaknuti eksponenti recimo tih 90. godina, smatraju, mi smo bili na čelu kolone kada se branila, organizirala obrana Hrvatske i tako dalje, i mi sebi možemo uzeti za pravo da se u većoj mjeri identificiramo, je, sudjelovali ste i vi, ali mi smo bili ti koji smo to organizirali. Iako smo imali vladu nacionalnog jedinstva u kojoj je sudjelovao i SDP i druge političke stranke, iako se na razini zapravo onoga što se zove nisu samo političke stranke dionici politike. Mi smo imali nacionalni referendum u kojem 94% ljudi se izjasnilo za samostalnu Hrvatsku. Mi smo imali ljude koji su izvan političkih stranaka, sudjelovali u Domovinskom ratu. Mnogi, ne znam, po bolnicama sudjelovali u obrani zemlje vrlo aktivno, ne možda i sa puškom u ruci. Neću sad spominjati situacije rani, na početku 1991. godine, kada se išlo stranačko naoružavanje. To je bilo bizarnih situacija i scena. Onoga trenutka kad se shvatilo da je ovdje riječ o tome da je potrebno, ja sam na primjer moju postrojbu, kada smo ju organizirao tako što sam imao popis ljudi, imao sam popise ljudi koji su sudjelovali na vojnim vježbama. I pozvao sam te ljude. Nema nikog ko se nije odazvao. Mi smo došli do, ne znam, pričovnih časnika, ljudi koji su nešto znali. A ne da gledam njihovo stranačko opredjeljenje. Meni nije palo na pamet da budem stranački organiziran u ratu, u Domovinskom ratu. To su moji suborci, mi smo se tu.
Dakle, to posvajanje države od strane HDZ-a 90. godina i s druge strane, ovo na što vi upozoravate, te povijesne, kako bih rekao, rasprave o tome tko zapravo odakle i na koji način vuče je nešto to će vjerojatno sa generacijama koje dolaze ili već idućom generacijom to će jenjavati, to će imati manji utjecaj na političko opredjeljenje. Ivan Šiber je radio jedno istraživanje do duše prije 20 godina gdje su preferencije hrvatskih birača u velikoj mjeri korespondirale sa tim gdje im je otac bio ili netko od rođaka u vrijeme Drugog svjetskog rata. Desno, partizani, ustaše, domobrani i tako dalje. Taj tip podjela, mi smo imali građanski rat, Drugi svjetski rat je bio u velikoj mjeri građanski rat, kao i u drugim zemljama ostavljaju posljedice, dakle, i na političke preferencije. Ljudi se odgajaju u određenim sredinama, u određenom miljeu, usvajaju različite vrijednosti i tako dalje. Ja moram reći što se mene osobno tiče, ja sam svoj politički stav i to svoje lijevo opredjeljenje, nisam cijepljen ni od koga, emancipirao sam se u političkom smislu kroz obrazovanje. Završio sam studij sociologije i filozofije i onda sam zapravo oblikovao svoj politički stav koji mi je primarno me određivao u kritičkom smislu prema svim mogućim velikim ideologijama, ali prema podjelama koje su evidentne u društvu. Dakle, ne prisvaja državu, država je puno više i trebala bi značiti puno više, mislim, na državu. Razumijem. Ne u ovom smislu aparata, ali to je vrijednost, da tako kažem, koja se ne bi smjela koristiti u parcijalne nekakve uže političke svrhe. Ali mnogi će reći sa dosta pametnih ljudi, pogotovo evo uoči ove emisije s vama, sa pametnih ljudi koji nisu ljevica, nisu ni nekakva desnica, dakle, ali pripadaju tom umjerenom kršćanskom konzervativnom spektru intelektualaca, kolega vaši iz politike, dakle, sa sveučilišta i svugdje, doslovce željno očekuju da se sa ljevice, a to mi je čak i profesor Puhovski u emisiji ovdje rekao, da ljevica treba naći model, ne biti defanzivna kad su u pitanju nacionalne stvari, ne prepuštati upravo ovo što vi govorite da neko monopolizira ono za što ste se vi borili, ja i čitav niz ljudi, dakle, možda s različitim vrijednostnim spektrom, ali s istim ciljem, dakle, ne isključujući jedan drugoga. Mnogi očekuju upravo od vas, iskreno govoreći, i sad ne želim vas opterećivati tu, od vas kao senatora, čovjeka koji je imao, dakle, ima iskustvo, ima odgovor i jednu pristojnu ekipu u Saboru da nametnete, možda je to grub izraz, ali da promovirate taj model bez urlikanja, vikanja, ali sačekaj, ja sam Hrvatska. Je li to moguće danas, dakle, u ovako podijeljenim medijima, u ovakoj kontroli interesa, svega živoga, jer i vas i nema, evo, gledamo u medijima, dakle, kako doći do te pozicije? Pa vjerojatno vrlo teško, ukoliko se držite nekakvih načela, ukoliko ne podlegnete tom sirenskom zovu brze, lake popularnosti, ja vidim i među mojim kolegama unutar te naše nove stranke, ima nestrpljivih koji možda isto nisu osvijestili da bismo izdajom načela, a između ostaloga, između političkih načela, jedno od naših načela je da je u komunikacijskom smislu ne pređemo granicu onoga što smatramo da je važno ukoliko hoćemo biti vjerodostojni u odnosu na sadržaje političke koje nudimo. Dakle, ja sebi ne mogu dozvoliti da vrištim, da galamim, da vrijeđam, da ponižavam. To nije politički, ne samo politički stil, nego to direktno je u suprotnosti sa onime što mi želimo hrvatskom društvu ponuditi. Ja mislim da, dakle, je to u suprotnosti sa onim što hrvatski narod je. Tako je. Jednu novu političku paradigmu. To je vrlo teško i kompleksno. Mi smo mala stranka koja je tek nastala. Nemamo novaca, sav novac koji zastupnica dobiju ide SDP-u. Mi se, evo, još nismo dobili ni prostor svoj stranački. Dakle, snalazimo se na različite načine, ali i
ne kritiziram nikada medije ni novinare, ali bojim se da to nekakva ozbiljnost naših rasprava nema, zato nema interesa. Evo, kao i vi i neki drugi su mi rekli da je ovo bio zanimljiv govor u Saboru, no međutim, nije spomenuto da sam uopće bio tamo, a kamoli da sam, o čemu sam govorio. Dakle, teško se probijamo sa nekakvim ozbiljnim temama. Moja politička stranka, dakle, mi smo, naš radni moto... Ispričavam se, neka nam režija pokaže zapravo taj telop, da ga usput naša publika vidi, evo ga, naša zemlja, naši ljudi, evo, napučena Hrvatska sa vrlo jednim lijepim, šarolikim mnoštvom. Pa evo, to je u određenom smislu ovo što ste vi malo čas rekli. Dakle, mi smo svjesni toga da mi ne možemo planetarno mijenjati političke odnose. Prostor našeg političkog djelovanja je ova jedna jedina zemlja i dva resursa jedina koja vi imate, bilo koja druga zemlja, su ljudi i prostor. Dakle, riječ je o tome da je taj prostor, zanimljivo, u državi koja je sanjana bila od mnogih generacija stoljećima, potpuno zanemaren u ovih 30 godina. Kad govorimo o prostoru, dočinjeni se da mi ne znamo ni što ćemo s našim morem. Mi ne znamo ni koliko nam je Hrvatska velika. Je to 57.000 ili 80.000 četvornih kilometra. Ne znamo što ćemo, kako zaštiti to more. Devastira se taj prostor. Mi od Franje Josipa još nismo izmjerili Hrvatsku. Dakle, mi ne znamo zapravo ni kakva je struktura toga. Mi ne znamo šta je, ne znamo koristiti naše vode, naše šume. Način na koji se to sve skupa, na koji se upravlja tim prostorom, šta je sa tim artificijelnim dijelom, dakle, onime što je dio naše kulture, što je izgrađeno i tako dalje. Dakle, to je posve mašnje, ja bih rekao, zanemarena, potpuno zanemarena tema. Dakle, ono što pitaju, šta ćete vi prvo napraviti kad dođe ono vlast? Nešto banalno. Ali to je kondicija sine. Sredit ćemo katastar i zemljišne knjige. Mi nemamo pojma zapravo ko, kome, šta pripada, s čim raspolaže ova zemlja, ko su vlasnici. Vi imate po gradovima ruševine od kuća, jer se ne zna ko su vlasnici, razasuti po svijetu. Mi imamo 30 godina neviđene pljačke toga poljoprivrednog zemljišta, dodjele ovoga, onoga, daju općinama, pa uzima država, pa se dodjeljuje tajkunima. Dakle, to je svjesno potpuno zanemareno i bačeno, ja bih rekao, u stranu pitanja. To je kondicija sve neko, nema vam, neće vam doći ni jedan investitor u zemlju koja nije riješila temeljna pitanja svoga prostora. Oprostite. Od energetike, tako dalje. Oprostite, upravo to što govorite, dakle, veleposlanstva, ljudi i mediji. Evo, i ovo što mi govorimo sada, postoje profesionalci u strani veleposlanstva, imamo sa preko 80 zemalja razmijenjene, dakle, te onaj veleposlanstva, i tu su u Zagrebu, oni to slušaju, oni to znaju. I ne trebamo im vi i ja reći te stvari, oni sve to znaju. S jedne strane govorimo, dakle, ugledu Hrvatske, koji realno postoji, jer inače ne bi bili, dakle, članica asocijacija kojima pripadamo, ali raskorak između politike, recimo, ja sam to neki dan u jednoj emisiji rekao, ugleda predsjednika Plenkovića, recimo, u Briselu, i ovi stvari o kojima mi sad ovdje razgovaramo je golemi. To znaju, dakle, investitori, to znaju i strani političari, biznismeni, svi. Je li mi fingiramo zapravo svoj ugled bez rješavanja ovih pitanja? Pa naravno, ne može se to u nedogled. Ne može se to u nedogled. Mi smo ostvarili, evo, neka pitanja koja su, ajde, bitna. Ne bih ni na koji način htio podcijeniti tu činjenicu. Ajde, integrirali smo se u punom smislu, u formalnom smislu. Treba otići malo na istok, treba otići u Bosnu i Hercegovinu, pa onda kad se vrati čovjek u Hrvatsku, onda mu malo stvari ne izgledaju više tako, tako loše. Tako loše. No, međutim, ja sam prije jednu 6-7 godina napravio jedan analitički, dosta opsežan tekst, gdje sam na neki način pokušao bilancirati 30 godina ili 25 godina Hrvatske. Mi imamo nekoliko velikih, ozbiljnih problema o kojima se ne govori, a mora se govoriti. Recimo, mi smo, uzeo sam bruto društveni proizvod. I u cjelini i po glavi stanovnika. Mi de facto od 90. do te 2013. do ulaska u EU, mi nismo imali rast.
ili je on bio zanemariv, radio se o 0,3-4%. U međuvremenu smo imali rat koji nam je odnio 2 bruto društvena proizvoda. Vanjsko-trgovinski deficit prema izračunu Ive Družića sa ekonomskog fakulteta i nam je bio oko 150 milijardi dolara, što znači da smo 3 bruto društvena proizvoda isporučili Francuzima, Kinezima, ja ne znam kome i tako dalje. Mi smo izgubili nekoliko 500-600 tisuća radnih mjesta u tih 30 godina. Potpuno smo ostali bez velike industrije i tako dalje. To je jedan aspekt velikog problema, dakle da se nismo razvijali u ekonomskom smislu onako kako smo to mogli. Drugi ozbiljan veliki problem je strahovito niska razina socijalnog kapitala u smislu povjerenja u institucije. Mi smo razgradili institucije, institucije su temelj države, one su razgrađene. Ovo neki dan uhićenje tamo ovoga... Dekanića. Toga, župana, da. Tog župana. Pa, kabadahija se napio i tako dalje. Je meni manji problem. Veći problem je što je u to policija umješana. Što je istraga trajala godinu dana. Dakle, policija i vojska se redovno percipiraju kao... Kao stupovi svake države. Kao neka, da, i imaju nešto pozitivnije, da tako kažem ocjenu. Kompromitacija, sve drugo je skompromitirano. Kako ljudi ocjenjuju sabor, kako pravosuđe. Dakle, socijalno povjerenje, vi ne možete funkcionirati, to je anomično društvo. Dakle, gradeći državu, mi smo potpuno zapostavili društvo i te društvene odnose. To je drugi veliki problem. I svi ovi važni aspekti države, dakle, pravosuđe, je uz ove zemljišne knjige u kojima sam govorio i tako dalje, prvi uvjet da netko dođe ovdje, šta ću raditi ako... Ako nemaš oslonac na pravdu. Ako mi treba 20 godina da me netko u nekakvom sporu da mi riješi problem. I iz ovog našega radnog mota, naša zemlja, naši ljudi, ovo ljudi je također bilo potpuno, ja bih rekao, na neobično meni neobičan način potpuno gurnuto u stranu. Primjerice, mi nemamo, jedina smo europska zemlja koja nema registar stanovništva. Mi čekamo svaki 10 godina da se i ovakav traljavi, kao što bi ovaj zadnji katastrofalno odrađen popis stanovništva, da saznamo uopće koliko nas ima. A kamo li da znademo neke ključne podatke za donošenje odluka o tome koliko smo obrazovani, koliko smo zdravi, koliko smo... Da, jer ne moraš planirati politike ako to ne znaš, naravno. Mi imamo strahovito devastiran u demografskom smislu prostor Hrvatske. Cijeli dijelovi Hrvatske su potpuno ispražnjeni. Ili su ostari, ili kao moja Banija i, ne znam, Slavonija i tako dalje, ovi dijelovi granični uz Bosnu i Hercegovinu, oni se ne daju demografski prirodno obnoviti. Ne daju se. Dakle, mi nemamo demografsku politiku, nemamo obiteljsku politiku. Ja sam kao ministar inicirao i donijeli smo jednu vrlo kvalitetnu obiteljsku, pronatalitetnu i demografsku politiku koju kad su došli 2004. su bacili u stranu. Ispa su 2008. radili nešto drugo i tako dalje. Koliko je, ispričavam se, oprostite, koliko je taj mentalitet? Ako se sjećate one legendarne audicije nekada, brzo će mi biti ovdje Željko Ninčić gostu, dolazi u Zagreb sad u naredni vikend sa svojim tjednim stand-up nastupom, ona figurativna stvar smjene vlasti. Dolaze moji, izbacuju sve, pa i fotelje. Dolaze drugi, treći, četvrti. Ta jedna kultura, to me, dakle, 2004. dolazi HDZ, izbacuje sve što ste vi napravili. Dolazite nakon toga vi, sve što su ovi napravili. I to ispada da država funkcionira zapravo 4+4+4 godine, nema trajnosti. To je problem. Da, evo, to je problem. Iako smo imali samo dva, u 30 godina dva, dvije smjene, prave smjene, smjene vlasti. 2000. godine i da. Što je premalo i nije dobro. I u tome smo također evropski raritet, da imamo stranku koja je i 90. bila vlasti, da je i 2023. To nije dobro.
Ta se stranka nije bitno i puno promijenila, ali to je možda za jednu od budućih tema za razgovor. Ono što ja vidim, dakle, kao problem, mi nemamo profesionalnu javnu upravu. Da. Dakle, to je strašno veliki problem. Te 2000. godine, ja moram reći da sam došao u ministarstvo i da sam zatekao jako puno dobrih profesionalaca. Pomoćnici ministra su bili svi HDZ-ovci i tako dalje i oni su prihvatili, iako moram reći da sam ja imao pomoćnicu gospođu Veru Babić, koja je bila vrhunska stručnjakinja za područje tržišta rada, radnih odnosa. Čekali su nas ozbiljne velike reforme na tom planu. Imali smo stand-by aranžman sa MMF-om, Svjetskom bankom, koji su vršili veliki pritisak da se ide u reforme toga na jedan način koji nama socijaldemokratima nije odgovarao. Dakle, ta žena, ja sam i zamolio da ostane kao moja pomoćnica i ona je na to pristala. Dakle, žena koja je bila utemeljitelj HDZ-a i saborska zastupnica. Da, sjećam se, naravno. Ali je bila i sjajna jedna, divna jedna osoba, vrlo profesionalna, vrlo korektna i ja moram reći da nisam imao problem problem s njom. Dakle, ono što je problem, što se na mjestima koja bi morala se obnašati na profesionalan, stručan način. Meritokratski, dakle, do kraja. Tako je. Meritokratski, da se postavljaju ljudi koji imaju isključivo političku, da tako kažem, pozadinu i onda, da, kod smjena vlasti, ako si došao po političkoj liniji, po političkoj ćeš i otići. Dakle, pokušaj da se stvori ova, ne znam, institucija državnog tajnika je trebala tome poslužiti da državni tajnici ne budu stranački ljudi. Da su to vrhunski profesionalci, da oni daju kontinuitet, stabilnost. Tako je. Državnoj upravi, i programskoj politici i svemu što je potrebno, dakle, u tim stvarima. Način koji se upravlja javnim poduzećima. Znate, mi smo sad bili malo u INA-i što se dogodilo bilo prošlo ljeto. A da malo začeprkate po hrvatskim šumama, hrvatskim vodama, cestama, autocestama. Jesmo, ovdje smo mi u svojim emisijama energetske politike, općenito HROTE, HERA, to su stotine milijuna, INA je kikiriki ispala u odnosu na to. Samo, nažalost, evo, ni iz oporbe, a ni u medijima, opet je to sve premreženo interesno. Ja govorim, to su teme koje bi ja volio da budu teme, predmet našega. Jedan dio pitanja bi se morao konsenzualno rješavati. Ja sam prošlo ljeto, prije nego se otvorilo pitanje referenduma, promjene ustava u tom smislu, predložio i moja stranka, mi socijaldemokrati, smo predložili da se ne ide parcijalno u izmjene ustava i da po principu samoposluživanja svako uzme ono što mu paše. Ovi su tražili promjenu referendumska, da, reguliranja pitanja referenduma. S druge strane su... Možemo tražiti pobačaj da uđe. Da uđe. I sad se može pojaviti neko treći koji će tražiti nešto treće, uvjetovi, tako mi nikad nećemo na zelenu granu doći. Ono što sam ja predložio je da se formira, i Sabor je pravo mjesto za tu priču, da se formira u okviru našeg odbora za Ustav, da se formira jedno šire tijelo u kojega bi ušli predstavnici svih parlamentarnih političkih stranaka. Vodeći ustavni stručnjaci, pravnih fakulteta. Politolozi, teoretičari države. Dakle, ljudi, i da otvorimo jedan okrugli stol, da otvorimo javnu, ozbiljnu raspravu o tome, kako mi želimo urediti da ova država izgleda sad kad smo, ajde, apsolvirali ove neke teme u idućih 20 ili 30 godina. Ustavne promjene u tom smislu jesu kondicije sine qua non za stvaranje predpostavke. Dakle, ne trgovački onaj aranžman na placu, ti meni ovo, ja tebi ono, nažalost, dakle, na placu idu. Mi bismo morali vidjeti šta ćemo mi sa 570 općina, gradova, je li to izdrživo, je li to potrebno, je li to preskupo, je li to blokira, guši. Treba li nam to? A s druge strane, ispričavam se... Izbor predsjednika države, da li ga birate u Saboru ili ne, odnos predsjednik države, predsjednik vlade, izbor ustavnih sudaca, pozicija ustavnog suda,
Sve su to pitanja u kojima bi valjalo otvoriti jednu ozbiljnu raspravu. Koja nisu dobro definirana, inače zbog toga i dolazi do ovakvog kaosa sukoba koji imaju političku, dnevno političku dimenziju, ali idu u pravcu ono što ste rekli, dakle narušavanje povjerenja u institucije. I imao sam još na umu nekoliko stvari, ali evo na samom sam kraju vremena. Radi se o politikama sjećanja. I tu ću uzeti minut vremena, malo i više ako treba. Je li vrijeme da hrvatski narod, hrvatska država preuzme počasnom blajburškom vodu upravljanje sjećanja na križni put? Upravljanje sjećanja na junake, na, dakle idealiste, partizane, na Hrvate na Sutjesci. U Sigetu, bitka protiv Turaka, na Foči, dakle na Gvozdanskom. Je li vrijeme da se koncentrira to sve skupa u hrvatsku političku identitetsku baštinu i da se umjesto Marka, dakle vas, ovoga, onoga, država bavi tim pitanjima? Pa to bi bilo svakako poželjno. To bi bilo svakako poželjno. Da li je moguće još uvijek? Vidjeli su neki pokušaj da se formira nekako radno tijelo koje bi valoriziralo te pristupe u kojima bi se uvijek našao netko ko bi bio za, protiv, ovisno kako interpretira za vlastite potrebe i vlastito viđenje pojedina povijesna događanja. Ali oko nekih stvari koje su manje više neupitne, ja mislim da u tom smislu bi se to moralo uzeti iz ruku koje kakvih ekstremista ili oni koji, ko zna iz kojih interesa, prisvajaju sebi pravo da to pomoći. I kompromitiraju zapravo te svetinje, dakle, koje pripadaju ukupno hrvatskom narodu. Tako je, ja bi se složio, mislim da bi to bilo jako dobro za smanjivanje tih tenzija. Nisu one prevelike u hrvatskom društvu, ali nekakvi opći konsenzus oko toga što su ta povijesna događanja zapravo u ovom smislu značili za naciju, to je svakako poželjno. Zato imamo državu. Yes. Vama sretno u poslu. Nadam se da ćemo se vi i vaše kolege vidjeti još u emisiji. Uistinu ovakvim pristupu ću uvijek dati prostor ja. O tom ja odlučujem, prema tome dok mogu, uvijek ćemo moći razgovarati. Hvala vam još na gostovanju. Hvala vama, bilo je vrlo ugodno. Poštovani gledatelji, preporučam još sutra u židovskoj općini u Palmotićevoj knjigu Izrael, narod u danu stvoren, profesor Havel, vrhunska knjiga, preporučam iz sveg srca, otiđite, čitajte i dođite do saznanja o kojima smo već razgovarali. Do nove emisije najavljujem Ivan Anušića u naredni ponedjeljak, potpredsjednika HDZ-a. Ugodnu večer i laku vam noć.